Ovo je prvi školovani livenski liječnik dr. Fra Mihovil Sučić. Njegovo ime s ponosom nosi Županijska bolnica u Livnu koja je početkom srpnja proslavila 120 godina svoga postojanja. Livenski kraj može se pohvaliti kako je još polovinom 19. stoljeća imao domaćeg sina s diplomom Carsko-kraljevskog sveučilišta u Padovi, pojašnjava naš sugovornik koji je dobar dio života među ostalim posvetio proučavanju povijesti livenskog zdravstva. On je stekao naziv doktora medicine i kirurgije. Po povratku u Bosnu i Hercegovinu započeo je sa svojom praksom i veliki dio svog liječničkog staža, dakle manje je radio u pastoralu, proveo je zapravo kao liječnik obilazeći sela, gradove, varoši. U tom razdoblju između diplomiranja, dakle završetka studija 1851. jedno duže razdoblje bio u Italiji da bi se negdje pred kraj života vratio opet u Bosnu i Hercegovinu, gdje je nastavio, pa moglo bi se reći pretežito, raditi kao liječnik, doktor medicine. Bolesnik čim bi čuo da doktor Fra Mijo Hećim, kako su ga u narodu popularno zvali, dolazi, odmah bi se osjetio sretnim. Znao je da mu dolazi vješti i ljubeživi liječnik, koji ne traži svoju korist, nego jedino ozdravljenje bolesnika. O njegovom umijeću i savjesti postoji mnogo priča. Jedna od njih je kako je i prvi liječnik koji je uspješno obavio carski rez. U toj priči se spominje da je porodio jednu ženu ovdje u obližnoj Šujici, dakle na cesti prema Kupresu, i da su i dijete i majka ostali živi. Izražava se pomalo skepsa da bi to moglo biti točno, jer do tada nijedan carski rez nije uspio, a da bi se sačuvala oba života. Međutim, ta predaja funkcionira i nema nikakve sumnje da je taj odlazak u Šujicu u zimskim uvjetima bio presudan za njegovo zdravlje, jer se poslije toga teško prehladio i neposredno poslije toga umro ovdje u Franjevačkom samostanu 1865. godine, u praktično 45. godini života. Torba s kirurškim instrumentima koje je prije 148 godina koristio dr. Fra Mihovil Sučić neprocjenjive je vrijednosti, a nalazi se u Livenjskom Franjevačkom muzeju i galeriji Gorica. Riječ je dakle o kirurškom instrumentariju s kojim se on služio, koje je uvijek imao pri sebi ili kod sebe, i stomatološkoj, zubarskoj, rekli bismo, opremi, barem primjerenije za to vrijeme. Tu je bila njegova torbica u kojoj su bile knjige takozvane likaruše ili ljekaruše. I to je bila njegova očigledno stalna oprema na konju, već kako se tada putovalo. On je to uvijek nosio sa sobom. Budući da je on matično, dakle, rođen je u gradu Livnu, Livnjak, pripadao je području samostana Gorica u Livnu, onda je i razumljivo da je najveći dio te njegove ostavštine, knjige, rječnici, medicinski, atlasi, pribor i tako dalje, ostao u Livnu. Međutim, koliko mi je poznato, nešto od toga ima i u drugim franjevačkim samostanima u Bosni i Hercegovini, tako mislim da u Kreševu, ako se ne varam, je njegova apotekarska vaga, recimo, i tako.